Haló, dobrý večer. Dali sa čujemo? Evo, čujemo se. Ovdje gospodin Slavko, imam jedno pitanje. Je Slavko? Ja, gdje vam je Mirko? Deficit Hrvatske je katastrofalan, ni MMF nam više ne može pomoći, pa me zanima ima li nama uopće spasa. Ima li nade? I koji je to plan? Ako plan 21 očito ne uspjeva. Molim vas, recite mi. Ava, molim te. Kako nam je financijska situacija? Što vas muči? Tu sam za vas, Slavko, ime kratko, ali slatko. Recite! Dakle, mene zanima, ima li nade Hrvatskoj i koji je to plan ako plan 21 očito ne uspjeva? Recite mi. Kaže ovako, koji je plan za Hrvatsku ako plan 21 očito ne uspjeva? Ja muške glasove. Dakle, mi smo zaduženi, enormno smo zaduženi i nama ništa više ne može pomoći. Ništa ne može pomoći, tako kaže gospodin Slavko. Zanima me, ima li nama spasa uopće? Zanima me, ima li nama spasa uopće? Pa u toj ekonomskoj situaciji, Ava, ne u ljubavi, pobogu, pa čovjek je... Slavko, molim vas. Je to onaj Slavko? Je. Slavko! Da, ovdje gospodin Slavko, pa recite mi, šta nam je raditi? Šta nam je raditi? Pa vi se nama javljate, vi gledate našu dubrovačku televiziju. Naravno da gledam tu televiziju i evo ja sam... Siguran, ja vam to proričem. Ne, ja vidim. Molim vas, gospodine Željko, ja vas lijepo molim. Ja vas lijepo molim. Mogu li ja doći do riječi? Mogu li ja doći do riječi? Recite Slavko. Gospodine Željko, ja vas lijepo molim. Dakle, u mom kabinetu nema takvog kapaciteta kao što je Ava Karabatić. Ja bih volio, ako bi mi ona mogla reći kako da idemo iz ovakve financijske situacije, koja naravno nije naša krivica, jer protekla vlada u posljednjih 8 godina nije napravila ništa da bi se riješilo pitanje autocesta, brodogradnje i tako dalje. Eto, toliko od mene. Doviđenja. Evo, hvala, gospodin Slavko. Hoćeš ti odgovoriti, gospodin Slavko? Ja ga uče nisam baš dobro čula, ali mu samo mogu kazati da će u 2014. sve bi puno bolje i da se ne treba sekirati. Eto, ja ću sigurno biti godinu dana stariji. Znači, ide nešto, moje godine i kilogram idu naprijed. Evo, predviđali su da nećemo ući, ali ipak smo ušli u Europsku uniju, tako da je sve pod kontrolom. A ko je to predviđao? Mnogim.